Sigurno ste čuli za Šegrta Hlapića i priče iz davnina. Čuli ste i za šumu Striborovu i Regića. Ali znate li tko sam ja? Ja koja sam sve te priče i bajke izmislila, napisala, objavila. Ivana Brlić-Mažuranić, najvažnija hrvatska književnica za djecu. Napisala bi ih još puno više da sam počela ranije pisati. Ali stalno sam nešto morala. Roditelji su me udali sa 18 godina, pa sam odselila iz Zagreba, rodila 7 djece. Iako sam bila unuka bana, morala sam puno čistiti, kuhati i prati. Unatoč tome, prva sam žena koja je primljena u Akademiju znanosti i umjetnosti. I 4 sam bila nominirana za Nobelovu nagradu iz književnosti. Ja sam samo htjela pisati i maštati, ili maštati i pisati. Neki me zovu hrvatski Hans Christian Andersen, ali ja mislim da bi trebalo biti obrnuto. Da bi Hans Christiana Andersena trebali zvati danska Ivana Brlić-Mažuranić. Svašta sam bila i svašta sam htjela, ali kao žena puno nisam smjela. Bila sam moćna, genijalna, snažna, ja sam super žena i jednako sam važna. Za mene ste možda čuli, ha? Dora Pejačević, skladateljica. Slavu i Ivanu nisam nikad upoznala, iako smo živjele u istom vremenu. Počela sam skladati već sa 12 godina, a sa 32 godine skladala sam prvu hrvatsku modernu simfoniju. Simfoniju Fis-molu za veliki orkestar, opus 41. U to vrijeme, u tom poslu nije uopće bilo žena, tako da sam među skladateljima bila više iznimka nego pravilo. A imala sam karijeru na kojoj bi mi pozavidjeli brojni muškarci, o da. Glazba je bila moj način borbe za bolji svijet. Svijet u kojem će ljudi biti jednaki, u kojem neće biti bogatih i siromašnih. Što? Mislite da je to stvar politike? Da glazba ne služi za to? Ja mislim da se za jednakost treba boriti na sve načine. Svašta smo bile i svašta smo htjele, ali...
prazne. Za mene ste vjerojatno nekad čuli. Marija Jurić Zagorka. Spisateljica, novinarka, feministkinja, dramatičarka, aktivistkinja. Svašta sam bila i svašta sam htjela. Ukratko, da žene budu jednake muškarcima. Zamislite, u redakciji sam imala odvojen ured, jer je u to vrijeme bila sramota da u jednim ozbiljnim novinama radi žena. Vidite, danas tvrde da sam jako važna, ali dok sam bila živa, ismijavali su me. Muškarci, mnogi istaknuti intelektualci, moji kolege, književnici i znalci. Baš kao Ivani među piscima, Slavi među slikarima i Dori među skladateljima. Zato što su tvrdili da žene ne mogu misliti svojom glavom, živjeti od svog rada i da ne znaju niti pisati. A ja sam napisala preko 20 romana i drama koje je publika gutala. U sve sam to još i bila dopisnica iz Budimpešte i Beča, objavljivala u raznim novinama, pokrenula prve novine posvećene ženama na ovim prostorima. Puno sam radila, da, i kao umjetnica, i kao novinarka, i kao političarka. Svašta smo bile i svašta smo htjele, ali kao žene puno nismo smjele. Bile smo moćne, genijalne, snažne, mi smo super žene i jednako smo važne. Dobro večer. Prvi nastup imala sam već sa 6 godina. Za 2 godine postaću solistica zagrebačkog baleta, a sa 18 prim balerina, i to najmlađa prim balerina ovih krajeva. Ja sam Mija Čorak. Postaću svjetski poznata plesačica. U Zagrebu kao prim balerina ostat ću samo godinu dana, jer će me s vremenom početi zanimati moderni ples. E to se mnogima neće svidjeti. Osim toga, htjet ću da plesači i plesačice budu isto plaćeni kao i ostali umjetnici, što nije slučaj. A ni to se mnogima neće svidjeti. A meni se pak neće svidjeti Zagreb, jer će biti konzervativan i dosadan grad. Recimo, neću moći nositi hlače pošto sam žena. Plesat ću po cijelome svijetu. U Berlinu, u Njujorškom metropolitenu, po Europi, Africi, Južnoj Americi i tako dalje. E to će se sad svima svidjeti. A za to ću se morati baš potruditi. Svašta smo bile i svašta smo htjele, ali kao žene puno nismo smjele. Bile smo moćne, genijalne, snažne, mi smo super žene i jednako smo važne. Život svih umjetnica i umjetnika izgleda dosta glamurozan, ali zapamtite, umjetnost je isto rad. Umjetnost ne pada s neba. Ja to najbolje znam. Iako nisam ništa pisala, nisam ni skladala, nisam ništa slikala, niti strofe sklanjala. Evo šta mislite, šta sam radila, ha? Ja sam Eli Bašić, osnivačica osnovne i srednje funkcionalne muzičke škole. Bila sam učiteljica, profesorica, pedagoginja. U školi koju sam utemeljila odgojila sam generacije i generacije radosne djece. I neki od njih su kasnije nastupali u koncertnim dvoranama diljem svijeta. Vjerovala sam da se svako dijete može baviti glazbom. Da svaki dječak može postati umjetnik, a svaka djevojčica umjetnica. I da solfeđo može biti zabavan. Talent je kao lutrija, ali pravog umjetnika čini puno, puno rada. I da, učenje je isto rad, ali učenje treba biti i zabavno.
Svašta smo bile i svašta smo htjele, ali kao žene puno nismo smjele. Bile smo moćne, genijalne, snažne, mi smo super žene, jednako smo važne. Počela sam se baviti fotografijom tek s 38 godina. Do tad sam bila žena, majka i domaćica. Fotografijom sam se zarazila i ta zaraza nikad nije prestala. Svakog sam dana odlazila u šetnju baš tu po Gornjem gradu i fotkala. Zagreb je bio moja vječita inspiracija. Zvali su me majstorica svjetla i tame. Sama sam razvijala crno-bijele fotografije i obožavala sam raditi u tamnoj komori. A najviše od svega voljela sam fotografirati prozor. Fotografiji, kao i u slikarstvu, književnosti i glazbi, umjetnici su uglavnom bili muškarci. No danas je drugačije. Da sad imam 38 godina, ne bi bila sama. Aha, ispričavam se, nisam se predstavila. Ja sam Marija Braut. Ja sam bila umjetnica, pjesnikinja, spisateljica, prevoditeljica. Izrasli smo sami kao biljke i sada smo postali istraživači zapuštenih predjela mašte, nenavikli na poslušnost zlu. Za mene danas kažu da sam najvažnija hrvatska pjesnikinja. Znate li tko sam? Prvu zbirku pjesama, Zore i vihori, objavila sam s 25 godina i nastavila sam pisati cijeloga života. Pjesme, priče, bajke, prozu, kritike, drame. Dobila sam mnoge važne nagrade. Nagradu Vladimir Nazor, nagradu Grigor Vitez, nagradu Tinujević. Sve se nagrade zovu po muškarcima, znam. Možda će jednom neka nagrada nositi i moje ime. Neke ulice nose moje ime. I dalje ne znate. Vesna Parun, drago mi je. Svašta smo bile i svašta smo bile.